Recite, da li možete podijeliti koju informaciju šta se ovdje dešava i zašto je ova vaša akcija ovdje u djelovanju? Nema informacija. Naše snage su mirotvorne snage, došli smo samo osigurati ovo što nam je rečeno. Ja ne smijem ići u detalje, to su vojne tajne. Da li vi uopće znate šta vam je konkretna misija? Znamo, ali ne smijemo ništa reći. Politika je politika, a mi izvršavamo vojne zapovjedi. Molim vas da se odmaknete zbog vaše sigurnosti. U zoni ste djelovanja. Evo sada smo došli sa druge strane. Hoćete nam reći šta se ovdje dešava i kakve su ovdje akcije u planu i tijeku? Tu su žestoke borbe, traje već do ovih 2 sata. Ginu njihovi, ko nemilo ginu. Da govoriš, suka! Da govoriš! Evo stigli smo do prve linije. Ovdje smo kod NATO boraca. Oprostite gospodine, nam možete reći... Daj se sklanjaj, pogodit ćete metak je... novinari. Oprostite gospodine, malo informacije, stanja sa terena. Ovo je prva crta obrane ovdje. Čuvamo Intel. Još do njega došli nisu. Neprotiv napada sa svih strana. Pogođenih ima s obje strane, no evo držimo prvu crtu obrane dok se taj Intel ne izvuče. Udaramo po njima topništvom, artiljerijom, zrak. Oprostite gospodine, može informacija za pre šta se ovdje dešava, zašto su topovi djelovali? Može, upravo smo dobili da nam se informaciju da nam se neprijateljski protivnici su došli na naše položajne točke i pošto mi imamo artiljeriju, evo vidite, upravo smo ispalili i uništili protivničku stranu. Trenutno se nalazimo na poljskoj bolnici koju drže plaćenici koji su se ujedinili sa Rusima. Nismo puno dobili informacije od vaših suboraca. Je li istina što ste pričali da ste zajedno sa ruskim snagama protiv NATO-a i to sve samo radi novca? Naravno. Kad je novac dobar u pitanju, eto nas. Da vi ovdje štitite? Trenutno naš zadatak je štititi poljsku bolnicu i dati otpor NATO snagama, također čuvati dron koji se nalazi u blizini.
Sjeveroistočno 55 stupnjeva. Osigurajte red! Pa, kreći. Sada. Napad! Naporamo! Rokaj! Ene! Roke! Svaki komentar na današnje toplisko. Evo ovako, polako, znate kako je. Polako se bliži kraj rata. Moram vam reći da smo stvarno izdominirali ovo i nemamo. Mislim da za nekih sat vremena bi trebalo ići topništvo koje će označiti kraj rata. Pobjednički top puca! Hvala svima! Kraj rata! Ovo je kraj rata!